Dragi gledatelji, dobar vam dan. Nakon što je u javnosti izašla informacija da je Niko Kapetanić napustio nadzorni odbor Sanitata, na čelu kojeg je Perovićan, započeo je pravi mali medijski rat između dvije strane. Otvoreno pismo u kojem proziva Kapetanića prvi je uputio Vićan, a Kapetanić mu je odgovorio također priopćenjem za medije. U svojim prozivkama nisu izostavili ni bivšeg gradonačelnika, a ni vijećnike. Sa zadovoljstvom sam pročitao, sa velikim zadovoljstvom, njegovu smiješnu izjavu. Gospodin se nije referirao na niti jednu činjenicu koju sam ja iznio u njegovu otvorenom pismu prema njemu. I sad ga pozivam ga da sa zapisnikom s kojim pokušava zavarati javnost odmah ode na krim policiju i državno odvjetništvo i tamo ga preda. Pa nek oni rade svoj posao. Za projekt rekonstrukcije i obnove place u Gružu dostavljene su dvije ponude. Jednu ponudu čini dubrovačka firma Alfaplan Građenje, a drugu čine zajednički ponuditelji Magnum Supra i Elektrocentar Petak iz Ivanić-Grada. Ponude obe firme koštaju više od predviđenog iznosa. Iz Mosta je stiglo priopćenje kako izgradnja place u Gružu ne bi trebala biti trenutni prioritet. Placa sigurno spada u jedan od projekata koji bi trebao imati prioritet grada Dubrovnika, međutim u nekim stabilnim i sigurnim vremenima vidjeli ste koliko je oscilirala ta početna cijena u odnosu na ovu koja je izlicitirana na javnoj nabavi, dakle gotovo je udvostručena, što je signal da bi u ovom trenutku trebalo stati na loptu, po meni poništiti taj započeti postupak javne nabave. Pa sad je procedura javne nabave tako da se kad su otvorene ponude, sad ide suštinska i računska kontrola, nakon toga ide pregled dokumentacije, proces bodovanja, boduje se 70% cijena, 30% specifično iskustvo stručnjaka i nakon toga je odabir najpovoljnijeg ponuditelja. Nas su dva ponuditelja, to ste vidjeli, i jedan od nas dvojice će biti odabran. Došao je i dan službenog otvaranja rekonstruirane rive u Donjem Čelu na Kalamuti. Svečanosti je prisustvovao i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, koji je naglasio kako je ovaj projekt dio takozvane renesanse na Hrvatskoj obali, koja se provodi kroz velika ulaganja. Projekt rekonstrukcije rive u luci Donje Čelo realiziran je kako bi se omogućio usluga prijevoza tijekom cijele godine, kako bi se skratio vrijeme putovanja mještanima otoka, izletnicima i također svim onima koji namjeravaju posjetiti ovaj lijepi otok. Vrijednost cjelokupnog projekta je 29 943 717 kuna i 83 lipe. Sredstva su osigurana ugovorom o dodjeli bespovratnih sredstava koji se financiraju iz kohezijskog fonda u iznosu od 25,4 miliona kuna, dok je ostatak osiguran iz državnog proračuna. Činjenica je da je Dubrovačko-neretvanska županija, još jedno čestitam županu jer su najbolji u povlačenju europskih sredstava u pripremi ovakvih i sličnih projekata. Ukupne vrijednosti negdje oko 400 milijuna kuna se provodi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a ono što planiramo i što će krenuti vrlo brzo je negdje oko 600 milijuna kuna i to je dobro. Mi smo zemlja koja je okrenuta moru, živimo od mora i naravno velika ulaganja u lučku infrastrukturu su bila prijeko potrebna, budući da se posljednje vrijeme nije previše ulagalo u lučku infrastrukturu, a znamo koliko to znači ljudima koji žive i na otoku i za standard života, naravno i za one koji dolaze, tako da u tom smislu ostaje nam unapređenje ove linije. Facebook grupa Tata je tata pokreće još jednu humanitarnu akciju skupljanja donacija za naše potrebite sugrađane. Uz ljude koji žive na dubrovačkom području, donacije se skupljaju i za obitelji iz Kutine kao i za Ukrajinu. Znači ovaj petak od 2 do 6, a u subotu ćemo biti od 10 ujutro do 6 ispred sportske dvorane, tako da su svi ljudi dobrodošli, ko može bilo koliko, stvarno nije bitno, sve što čovjek daje od srca, nekom je 10 kuna, 100 ili 1000 u svakom rangu, isto tako čim se čovjek nečega odriče, taj je spreman pomoć i zahvalni smo svakome ko definitivno dođe podrži tu akciju. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 135 novih slučajeva zaraze koronavirusom.
Radi se o 69 osoba iz Dubrovnika, 21 iz Konavala, 18 iz Metkovića, 12 iz Župe, 4 iz Vela Luke, 3 iz Kulenorinske, 2 iz Opuzena i Pločata, 1 iz Blata Orebića, Slivnog i Zažeblja. Oporavilo se 75 ljudi. U posljednja 24 sata obrađena su 393 uzorka. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 19 osoba pozitivnih na koronu. Jedan pacijent zahtjeva intenzivnu skrb i nalazi se na respiratoru. U samoizolaciji je 396 osoba. Kompletiran je regularni dio prve muške košarkaške lige. Momčad Dubrovnika slavila je kod Omiša rezultatom 85-68, te tako sa četvrte pozicije kreću u drugu fazu, ligu za prvaka. Cilj je jasan, povratak u Premier ligu. Važna pobjeda u Omišu, važna za samopouzdanje, važna i da održimo priključak za vrh tablice, za prva dva mjesta koja vode u finale. Evo imam sad 10 kola, nadam se da ćemo ostati u igri za ta prva dva mjesta i uspjeti ostvariti naš cilj. Pa čeka nas interesantna liga za prvaka, mislim da će se utakmice biti dosta napete, tu svakog može dobiti, treba biti pravi u pravom trenutku, pobijediti sve domaće utakmice i pokušati u gostima ostvariti što bolje rezultate i mislim da imamo dobre šanse za ući među ta dva mjesta. Unatoč današnjem na oblačenju očekuje nas ponovno razvedravanje. Vremenska prognoza. U većem dijelu zemlje umjereno do pretežno oblačno, popodne djelomično razvedravanje, u Dalmaciji pretežno i djelomice sunčano, na Jadranu slabo i umjereno jugo i jugozapadnjak, koji će u noći na četvrtak na sjevernom dijelu okrenuti na buru. Najviša dnevna temperatura zraka između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Mokošica, Župa Dubrovačka, Gruda 15, Lapad, Gruž, Gorica 14, Cavtat 13, Metković 16, Korčula, Ploče 15, Trsteno, Lastovo, Ston 14, Mljet 12 Celzijevih stupnjeva. Sutra u većem dijelu zemlje pretežno sunčano, ponegdje uz prolaznu umjerenu naoblaku. Na Jadranu će puhati slaba i umjerena bura, a u Dalmaciji sredinom dana jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 9, a najviša dnevna od 14 do 18 Celzijevih stupnjeva duž obale. Dragi gledatelji, toliko u Blic vijestima. Lijep pozdrav i doviđenja.